Naprednjaci, momci, po bodove! Klub navijača Bijelo-plavi, neprofitna je udruga osnovana s ciljem reaktiviranja i proširivanja navijačke i simpatizerske baze nogometnog kluba Osijek, ali i drugih osječkih sportskih kolektiva, krenula je u niz akcija, a jedna je od njih bila i tribina u kinu Uranija pod nazivom Generacije. Dan uoči derbija s Hajdukom svoje su priče dijelu navijača i publici ispričali legendarno krilo NK Osijeka Ivica Grnja te prvotimac današnjeg Osijeka Mihael Žaper. Njih dvojica bili su i glumci u spotu kluba za rođendan retro dres Osijeka. Sretan sam što vidim da i ovi mlađi dečki se ponekad sjete nas koji smo davno, davno igrali i koji smo im, njihovim roditeljima, očevima, djedima, majkama, kod svi koji su dolazili na utakmice, pružali zadovoljstvo igrati za nogometni klub Osijek. Što reći, drago mi je da sam dobio poziv, da uopće mogu ovdje biti sa svim navijačima. Definitivno da je ovo lijepa stvar kako za mene, tako i za cijeli klub, tako da veselim se ovoj tribini. A na tribini su spomenuti nogometaši odgovarali na brojna pitanja navijača iz publike, a sve su priče i pitanja bila s istim emocijama i strasti prema nogometu i osječkom prvoligašu. Cilj udruge Klub navijača Bijelo-plavi je svakako povećati brojnost navijača na tribinama, animirati djecu za navijanjem, ali i vratiti neke stare navijače na tribine. Neko promicanje kulture navijačke, znači i buđenje onih takozvanih spavača, znači simpatizera i navijača našeg kluba koji bi trebali dolaziti na utakmice, no ne dolaze. Pa možemo se svi složiti da NK Osijek zaslužuje veći broj gledatelja na utakmicama. Tribina Bijelo-plavi zove se Generacije, gdje približavamo neke starije generacije našeg kluba plus trenutna generacija približavamo ju navijačima. Kreirali smo sve ovo da bi približili i klub navijačima i navijače klubu, znači jedno i drugo, i na kraju to sve rade navijači prema navijačima. Aktualni rezultati NK Osijeka i borba za naslov prvaka svakako zaslužuju veći broj navijača i nije to ta podrška koju klub zaslužuje i zbog toga je i pokrenuta ova udruga, a neke su akcije već napravljene i to sve u suradnji s NK Osijekom. Članovi ove udruge mogu biti članovi kohorte i obrnuto, znači tu nema nikakvog razdjela ili nešto u tome smjeru. Što se tiče nekakvih daljnjih djelovanja i toga, znači bitna je suradnja sa klubom, da to sve bude posloženo na nekim pravim temeljima nekog uzajemnog povjerenja. Danas sutra neka kritika, ako se nama kao navijačima nešto ne sviđa, možemo to iznijeti, tako da, eto, radit ćemo sve da se ta navijačka baza proširi. Unapređenje navijačke kulture, širenje kulture odlaska na utakmice, navijanje na utakmicama sportskih klubova s područja grada Osijeka, poticanje obiteljskog oblika odlaska na utakmice te organizacija druženja s igračima sportskih klubova, suradnja sa svim sportskim kolektivima s područja grada Osijeka, samo su jedni od ciljeva i ideja koje članovi kluba navijača Bijelo-plavi žele ostvariti. Nema sumnje kako će i ova udruga, ali i broj navijača Osijeka sve više rasti, posebice ako ove sezone dođe i dugo sanjana titula prvaka Hrvatske.